Udruga Ponos domovine osnovana je 2009. godine od strane hrvatskih branitelja pod vodstvom pukovnika Žarka Delača i ima za cilj promicanje svih pozitivnih društvenih vrijednosti među srednjoškolskom populacijom, te smo godinama provodili istoimeno natjecanje Ponos domovine za srednjoškolce u Republici Hrvatskoj i u inozemstvu, točnije Bosni i Hercegovini. Obzirom da smo nekako početkom korone, dolaskom korone i nekako manjkom članstva s vremenom smo shvatili da je cijeli koncept malo prekompliciran za izvođenje i nestalo je nekakvog početnog entuzijazma, te smo za 3 godine odlučili provoditi samo fotografski natječaj pod nazivom Upoznaj Hrvatsku, koji je vrlo uspješan i svake godine pristiže nam sve veći broj fotografija diljem Republike Hrvatske te polaznika hrvatske nastave u inozemstvu. Ove godine nam je pristiglo više od 600 fotografija, te smo naš žiri u sastavu Branka Hlevnjak, Boris Jagačić te Slavka Pavić su izabrali 20 najboljih fotografija, od kojih će 3 biti posebno nagrađene, prve 3 dakle po njihovom izboru. Fotografija prikazuje 2 djevojke u narodnim nošnjama koje prolaze, ajmo reći, urbanim dijelom grada. Znači, da sam bila time kao da spojim stare običaje, znači narodna nošnja i kao novi stil, moderno, kao znači urban stil, znači to su grafiti, tako da se to spoji u jedno. Poprilično je velik odaziv učenika, jako smo zadovoljni tako je tim odazovom, te smo zato i odlučili nastaviti sa ovim projektom te poticati učenike da slikaju sve one zanimljive kutke naše domovine koje se čine pod njihovim objektivom onako izražajni i da bi mogli nekako konkurirati pred ostalim fotografijama.